Kako mogu izbjeći bolove u vratu nakon spavanja? Bol u vratu je čest problem koji mnogi ljudi svakodnevno doživljavaju. Ova vrsta boli obično se javlja nakon što je vrat ili vratna kralježnica predugo savijena ili uvijena. Bol u vratu nakon spavanja često se javlja kada osoba spava s vratom savijenim pod čudnim kutom. Pojedinac obično može izbjeći tu bol tako što će učiniti nešto tako jednostavno kao što je promjena madraca, jastuka ili položaja za spavanje. Pravi madrac je važan prvi korak u sprvečavanju bolova u vratu. Većina stručnjaka preporučuje da madrac bude čvrs kako bi podržao tijelo i spriječio savijanje kralježnice previše mekani madroci ili progib mogu dopustiti da se kralježnica savije dok osoba spava. Čvrsti madrac s jastučićima pružit će potporu koju treba kralježnici, a ublažit će tijelo i pružiti dodatnu udobnost. Vjerojatno jedna od najjednostavnijih stvari koje osoba može učiniti kako bi izbjegla bolove u vratu nakon spavanja je promijeniti njegov jastuk. Prenizak jastuk može uzrokovati naginjanje glave i istezanje vrata, dok je previsok jastuk može uzrokovati nagib glave. Bilo koji od tih položaja za spavanje može dovesti do boli ujutro. Često se preporučuje ergonomski ili vratni jastuk koji može pružiti odgovarajuću potporu glavi i spriječiti naprezanje vrata. Međutim, odabir pravog jastuka često ovisi o položaju u kojem osoba spava. Spavanje na leđima općenito se smatra jednim od najboljih položaja za spavanje ako je bol u vratu kronični problem. Međutim, većina ljudi koji odu spavati na leđima bacaju se i okreću se tijekom noći, završavajući ili na bokovima ili na želucu. Kada spavate na svoje strani, jastu koji pravilno poravnava kralježnicu, držeći ga ravno, smatra se bitnim želučani pragovi često pate od bolova u vratu nakon spavanja jer je glava obično okrenuta u stranu kako bi se izbjeglo guranje lica u jastuk taj položaj zakreće vratnu kralježnicu a ako je vrat u tom položaju predugo to može dovesti do boli i ukočenosti ujutro Većina ljudi ne može stvarno pomoći koji položaj oni završiti u vrijeme spavanja, ali postoji nekoliko stvari koje se mogu učiniti kako bi se izbjeglo pozicije koje dovode do boli u vratu. Naprimjer, nekim ljudima je korisno postaviti jastu ktig do njih kad odu u krevet, što ih ponekad može spriječiti da se prevrnu na trbuh. Također možete šivati tenisku lopticu na prednjoj ili bočnoj strani piđame, što može biti vrlo neugodno ako se slučajno okrenete na njega dok spavate. To će obično uzrokovati da se ponovno kotreljete na leđa, spriječavajući ukočeni vrat ujutro.